Vijeće je donijelo jučer presudu, danas je objavilo. Optuženici su proglašeni krivim za sva kaznena djela za koje su stavljene na teret. Prvo optuženici je stavljeno na teret počinjenje kaznenog djela povreda djetetovih prava iz članka 177 stavak 1, 2 i 4. Zato kazneno djelo, nakon što je proglašeno krivom, utvrđena je kazna zatvora u trajanju 12 godina. Za kazneno djelo povreda djetetovih prava iz članka 177 stavak 2 utvrđena je kazna zatvora u trajanju 2 godine i 6 mjeseci, tako da je primjenom odredaba o stjecaju njoj odmjerena, odnosno osuđena je na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju 13 godina. Što se tiče drugog optuženika, njemu je na teret stavljeno dva kaznena djela povreda djetetovih prava iz članka 177 stavak 2 kaznenog zakona. Za oba kaznena djela je proglašen krivim. Za jedno kazneno djelo utvrđena mu je kazna zatvora u trajanju 4 godine i 6 mjeseci. Za drugo kazneno djelo utvrđena mu je kazna zatvora u trajanju 3 godine i 6 mjeseci, pa je primjenom odredaba o stjecaju osuđen na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 7 godina. Budući je suosuđenici dobili, odnosno odmjerena je kazna zatvora veća od 5 godina, određen im je istražni zatvor. Eto, to je to. Možete reći, jeste li u obrazloženju presude poslali sve neku poruku javnosti, obzirom da ovaj slučaj, u smislu da zapravo se ne događaju više ovakve tragedije, možda ova sama presuda šalje takvu poruku, ali jeste li u obrazloženju možda još nešto? Obrazloženje još nije sačinjeno, ono što sam rekao na raspravi, isključena je javnost, tako da za sada ne mogu. Svaka presuda u sebi nosi i ima i ovo što ste vi rekli, da ona šalje jednu poruku javnosti. Znači, i u odnosu na okrivljenike i u odnosu na javnost. Eto. Ovo najteže kazneno djelo za koje je prvo okrivljenica osuđena, jer nam možete ono, to je znači kazneno djelo povrede djetetovih prava sa smrtnom posljedicom. Tako je, tako. Kako točno? Evo, upravo ovako kako ste rekli, znači radi se o kaznenom djelu povrede djetetovih prava iz članka 177 stavak 1 i 2. Onaj stavak 1 odnosi se na zanemarivanje, stavak 2 na zlostavljanje, a stavak 4 je posljedica smrtna koja proizlazi iz zanemarivanja i zlostavljanja. Oni zajedno imaju četvero djece. Ovdje su se sudilo drugo okrivljeniku za zanemarivanje i emocionalno zlostavljanje još dvoje djece. Samo za dvoje, za dva kaznena djela. Znači svako bi djete bilo u svoje kaznena djela. Za dva kaznena djela. Presuda, kakva je sad procedura, imaju li oni pravo žalbe? Naravno, imaju pravo žalbe. Vrlo brzo će dobiti oni rješenje o istražnom zatvoru, već su dobili, uručeno im je, a presudu će dobiti u zatvorskom roku. Budući se radi o predmetu u kojem je određen istražni zatvor, rokovi su kraći, znači ne 30 dana, već pola od toga. Imaju pravo žalbe u roku 15 dana, o žalbi odlučuje Visoki kazneni sud. Mama je tu rekla prije Ivice na presudu da nije krivo, s čime su se zapravo odvjetnici? Ono što je, znači, za cijelo zasjedanje je isključeno javnost, tako da ja to...
Možete nam još jedan put da samo ponoviti? Znači, ona je osuđena na kaznu zatvora od 13 godina. Jedinstveno kaznu 13 godina, a drugo optuženi? 7 godina. 7 godina. Hvala lijepo. Hvala vam. Smatrate li da je pravda potrebna? Pa svi znamo da pravo i pravda nisu jednaki. U okviru zakonskih okvira sudac Vidmar i sudsko vijeće Županijskog suda u Slavonskom Brodu donijelo je odluku kakvu je donijelo, uzevši u obzir sve dokazne materijale i postupke, na čemu im zahvaljujem osobno, i da je bila maksimalna kazna od 15 godina za Mirelu Dedić, naravno da to nije dovoljno. Da su ju danas palili na lomači ovdje nije dovoljno. Ništa neće vratiti Nikoll, ništa neće ublažiti patnje koje je to dijete prolazilo. I sustav koji je žmirio, koji je omogućio ubojici i zlostavljaču da dijete živi u mukama dugih 5 mjeseci. Nadate li se da će se možda ipak nešto promijeniti u sustavu ili su to